Thank you.
Gracias.
To košta. Pa ne moram da ti sam na kameri. Moraš da me platiš. Moram da te platim. Ne mogu upati baš svoj pogled na kameri, jer čim želim vidjeti sebe, ne kužim li se meni grozno vidjeti. Svoje lice u drevesu i... Sonja, možda ovo malo previše govori, ajmo, malo se samo stiša. Možda ovo malo previše govori, malo... Okej, možeš još. Ne, okej, su svi pobjegli pa nikom ne vidim. Samo sebe. Možda biste trebali vratiti nazad. Sonja, digni mi svjetlo.
E vidi, sad mogu baš i upatiti za pogled. Slika baš nije vjerna ovom zvuku. Ovaj zvuk, odnosno glas, nije vjeren slici. Pa i prostornost ovog zvuka nije vjerna onome koja je. A i baš i ovaj zvuk nije vjeran meni. Glas koji proizvodim sebi nije onaj glas koji vi čujete iz zvučnika. Možda ako govorim dublje, možda to mijenja percepciju vas o onome koga vidite na slici. Ta slika je onako nije vjerna meni, ona je samo prikaz u krivom vremenu koja pokušava biti ovo vrijeme. Mislim, ja baš ne razumijem kako to radi, ali ja se radim još nazad. Još nazad. Već sam na kameru. Moram te platiti. Ne mogu uhvatiti baš svoj pogled na kameri, jer čim želim vidjeti sebe, da i kužem, mislim, meni je grozno vidjeti svoje lice u reversu i moram se na mjesto. Kaj, oko mene su sad ostale samo druge kamere.
A Sonja, možda ovo malo previše gori, ajmo malo samo stišati. A možda ovo malo previše gori, malo... Ok, možeš još. Ne, okej, okay, jer su svi pobjegli, pa nikog ne vidim. Samo sebe. Možda bi se trebali vratiti nazad. I još nazad. Sonja, mogla bi ispustiti svjetlo. Skroz.
Tako da ja možem...